razmišljati, stane čovjek odmah razmišljati se, mogući se, mogući šta mu može dati. Mogućom kad bi meni dao, susjed takve bi je bivao, susjed takve bi je bivao, no, a u to nova uđo ja ću da im odi. Susjed u dva će tako rati, lijepu ženu ako da ne meni, lijepu ženu ako da ne meni su, sjedaće su, sjedaće za bi da odeni. Susjedima duplo više se, se steže srce, steže pune i umiše. Užane tako isto nema stao, pa đavola u pomoć pozvao. Pa đavola u pomoć pozvao, pro govara, pro govara, đavo ljudskim nadzor. Nećeš Bože meni ništa dati, jedno ćeš mi oko iskopati, jedno ćeš mi oko iskopati, mom susjedu, mom susjedu, da će to njemu iskopati oba. Oj, to je zavijest, to je ljudska doba. To je za pop.